Možda će tvoja fotografija kao dokaz da si postojala neko vrijeme na polici prikazivati nedostajanja, a onda će te prašina oviti i vrijeme će te ponijeti u zaborav. Nauči da si prolazna i da su tvoje bitke i sva svjetovna ostvarenja tek crtica iz romana na koji će se netko možda jednom nasloniti, dok opet ne uzmogne sam, bez tebe. Jer znaš kako kažu, puna su groblja nezamjenjivih. Nauči da možeš sve i da ne moraš ništa. Da se svijet izopačio, da je poštenje odlika idiota u ovom iščašenom svijetu raščovječenih horda lutalica. Nauči prepoznati ludila koja nisu tvoja. Jedino čija si, čija jesi, svoja si i sve što jesi, sebi si.